Dom za odrasle osobe Turnić primjer je dobre prakse i među prvima je u Hrvatskoj koji se transformirao i izašao iz okvira te provodi niz aktivnosti u procesu deinstitucionalizacije. Oni žive u organiziranom stanovanju, oni imaju puno aktivnosti za uključivanje korisnika u svakodnevni život i na to sam izuzetno ponosna i zahvalna kako ravnateljici, tako osoblju i korisnicima što su svi zajedno na istom tragu, a to je da izađu u život. Uslugu dugotrajnog smještaja nastoji se što više individualizirati, pa Dom Turnić pruža uslugu organiziranog stanovanja u 10 stambenih zajednica u Rijeci, Matuljima i Delnicama, u kojima živi 3 do 4 ljudi. U svom stanu odrađuju sve svoje dnevne rutine, normalno kao i svi mi, znači kuhaju, dižu se ujutro, spremaju, imaju si podijeljene negdje uloge, a pomažu im asistenti, zastupnici koji ovisno o stupnju potrebe pojedinca u tom stanu, onda pomažu u nekom segmentu tih aktivnosti dnevnog života koje oni ne mogu. Jedna od korisnica organiziranog stanovanja je i Marina, koja sudjeluje i u brojnim aktivnostima koje ovaj dom pruža kako bi korisnike što bolje uklopili u zajednicu. Imamo kut kabare, imamo radijsku emisiju, imamo domosong, onda događaje i mental fest, svake godine organiziramo i tako. I Mile je korisnik stambene zajednice, uključen je u sve aktivnosti doma, a završio je i tečaj za pomoćnog kuhara. Nakon tog tečaja sam ovdje u domu Turniću kuhinji imao dodatnu praksu. I uglavnom, moj krajnji cilj je danas sutra u cijelosti da se osamostalim. Korisnik doma dugi niz godina je i Milivoj, a od svih aktivnosti najviše ga vesele pjevačka natjecanja u Domosongu, a bilo je i nagrada. Da smo 2007. pobjedili na državnom u Osijeku natjecanju i 2008. smo mi bili domaćini Domosonga i od onda je sve nekako krenulo drugim tokom, malo su nas više počeli abadirati. Sabina sudjeluje u projektu organiziranog stanovanja i volontira u Riječkom hospiciju Marije Krucifiksa Kozulić na Belvederu. Volontiramo nas 7-8 korisnika, znači po 4 sata dnevno. Omogućen nam je znači pristup na neki način radu i među ljudima smo i tako osjećamo se korisno zbog toga. Današnja radna posjeta predstavnika resornog ministarstva za djelatnike i korisnike doma je vrlo značajna. Osobe koje imaju takvu mogućnost odlučivati o nama vide kako to zapravo izgleda i kako mi živimo. Znači, znamo kakav je danas život, znamo kakve su 2 godine iza nas. Sve to je bilo još izazovnije za ljude koji imaju teškoću mentalnog zdravlja. Korisnici doma za starije Turnić osobe su od 18 do 95 godina starosti. U stambenim zajednicama trenutno živi 36 korisnika. Dugotrajni smještaj koristi njih 63, uslugu boravka 15, a psihosocijalnu podršku 80 korisnika.